Hrvatskoj iz mehanizma za oporavak i otpornosti EU, koja se prigoda podjela predsjednika Vlade Andreja Plenkovića, potpredsjednicu Europske komisije za demokraciju i demografiju, gospođu Dubravku Šuicu, koji će nam se sada i uvodno obratiti. Hvala lijepa, dobar dan, draga Dubravka, hvala što si s nama danas ovdje u Vladi, poštovani ministre Piletić, dame i gospodo, drago mi je da imamo danas prigodu nakon ovog susreta sa potpredsjednicom Europske komisije za demokraciju i demografiju govoriti o provedbi Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Kao što znate, prije točno otprilike 2 godine, kada su se vodili pregovori o višegodišnjem financijskom okviru, postignuti veliki dogovor o instrumentu EU više generacije, kao snažnom ekonomskom i financijskom odgovoru na krizu pandemije COVID-19. Hrvatska je zaista predano radila na pripremi svog nacionalnog plana oporavka i otpornosti i od kada je on odobren od strane Europske komisije, sjećate se dolaska prošle godine u srpnju u Zagreb predsjednice von der Leyen, kada nam je donijela pozitivnu odluku o prihvaćanju tog plana i kasnije odluka vijeća. Mi smo prošle jeseni dobili predujam, dakle avansna sredstva od 818 milijuna eura. Dobili smo jasne kriterije definirane za poduzimanje reformi, za poduzimanje svih onih mjerila koja su bila bitna kako bi svakih 6 mjeseci komisija evaluirala naša postignuća i možemo reći da smo u tom pogledu mi za sada izrazito i uspješni i brzi i učinkoviti. Među prvih smo 6 zemalja koje su u ovom semestru dobile ovu odluku koju će Dubravka nešto više reći, dakle o odluci o dodjeli bespovratnih čak 700 milijuna eura koje danas Europska komisija daje Hrvatskoj za provedbu brojnih projekata. Reforme koje smo mi poduzimali, dakle ovo je novac za reforme koje smo poduzeli do 31. prosinca prošle godine. Komisija ih je evaluirala, one se tiču i tržišta rada, i socijalne zaštite, i aktivne mjere zapošljavanja, nacionalnog plana razvoja zdravstva, programa energetske učinkovitosti za dekarbonizaciju energetskog sektora, u području vodnog gospodarstva, višegodišnji program gradnje vodnih građevina, niz aktivnosti u području prostornog uređenja, graditeljstva, poput programa za cjelovitu obnovu zgrada i visoko učinkoviti alternativni sustavi. To su samo neki od poteza koje smo napravili, koji su nam omogućili da Europska komisija da ovu pozitivnu evaluaciju. Mi u ovom trenutku radimo na ispunjavanju 25 reformi koje su planirane u ovom semestru. Krajnji rok je kraj ovoga tjedna. Mi ćemo i to napraviti na vrijeme, nakon toga sistematizirati cijelu dokumentaciju, uputiti to ponovno Europskoj komisiji, oni će tijekom jeseni to evaluirati, onda ćemo, siguran sam, kao što je to bilo uspješno i ovih mjeseci, dobiti novu tranšu od 700 milijuna eura na kraju iduće godine. Da spomenem, ovo je u smislu volumena sredstava nakon ovih avansnih plaćanja u jesen prošle godine najveći iznos ikada koji je Hrvatska dobila odjednom od strane Europske komisije u pogledu bespovratnih sredstava koja se koriste. Rekao bih još da ovaj današnji događaj ćemo povezati sa jednom od reformi, a to je socijalno mentorstvo, o kojem će nešto više nakon mene danas govoriti ministar Piletić, što je također bitno. A širi kontekst je godina isporuke. Dakle, ovo je godina u kojoj ćemo završiti sve ove tehničke, zakonske i pripremne stvari za uvođenje eura. Ovo je godina u kojoj ćemo završiti sve konačne pripreme i dobiti konačne odluke za ulazak u šengenski prostor. Dakle, ovo je godina u kojoj ćemo samo iz NPO-a dobiti 1.400.000.000 eura. Ovo je godina u kojoj ćemo potpisati partnerski sporazum za idući višegodišnji financijski okvir. Ovo je godina u kojoj ćemo otvoriti Pelješki most, financiran kroz prvi naš mandat i drugi mandat u iznosu od 357 milijuna eura
europskim sredstvima. Uglavnom, sve ono što smo obećali, sve ono što radimo, sve ono što je dodatna vrijednost Hrvatske, njenom razvoju, njenim građanima, njenom gospodarstvu, njenoj infrastrukturi, u konačnici boljem životu naših građana, se realizira kroz provedbu programa naše vlade. Iz te strane izražavam zadovoljstvo i zahvalnost prije svega suradnicima, svim resorima koji su radili na tome, cijelom timu ovdje u mom kabinetu koji koordinira ovu aktivnost zajedno sa Ministarstvom financija oko Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i zahvaljujem potpredsjednici komisije koja je danas ovdje i koja će nam i formalno uručiti odluku Europske komisije. Hvala lijepo.